Prošli tjedan završio je 13. Fashion HR, gdje se za u 4 dana predstavilo 15 domaćih modnih kreatora. Dojčinović, Skoko, Klarić, Envy Room i mnogi drugi. Ovo sezonske kolekcije kretale su se u rasponu od odličnih do već viđenih, što je karakteristika svakog modnog događaja s obzirom da neki kreatori vječno istražuju nove mogućnosti dizajna, dok drugi uporno koriste uvijek iste tkanine i monokromatske boje. Svaki put sve luksuzniji, sa snažnim vizualnim identitetom, prekrasne manekenke, blistave frizure i make-up, duga sjajna pista te jedva iščekivani modni trendovi. Ono je što gledatelji mogu vidjeti u 4 dana, koliko traje ta modna manifestacija. No što se događa iza kulisa? Da li manekenke jedu samo salatu i dobivaju svu tu blještavu robu? Je li istina da za tako lagan posao dobivaju veliku svotu novaca? Kakve su njihove pripreme i kako to u modelingu funkcionira? Što ne jedete vi manekenke? Ne daju nam. Ni na WC ne mogu ići. Tuku me. Ne daju nam vode. Maltretiraju nas. Zlostavljaju. Ne smijem više. Ništa govoriti. Me ko čuje? Nadrapala se. Šalu na stranu, Sanja, no glamura u backstage-u zaista nema. Tu se odvijaju sasvim suprotne stvari. Manekenke obavljaju svoje svakodnevne dužnosti ili pak satima bezposleno čekaju početak revije. Svi sudionici, manekenke, frizeri i make-up artisti dolaze 6 sati prije početka revije. A u to vrijeme svaka je manekenka odgovorna da do početka revije bude spremna sa odgovarajućim make-upom i frizurom. Billy, kakav je današnji make-up? Fenomenalan kao i uvijek. A jučer je bio nud? Jučer su bila 3 nuda, obožavam nud, baš mi je bilo krasno. To je takav izazov raditi nud, to je nešto. Ne, ja to ne mogu riječi, mogu ti sad uopće. Hvala ti, Billy. A molim ti. Bob, zoom! Svaki dan kreira se popis koji navodi kojeg kreatora nosi određena manekenka, no najčešće su modeli s tim popisom već unaprijed upoznate. Ja sam Lada Marinović i večeras nosim Martinu Felju i upravo čekam šminka. Kog nosiš danas? Donesi. Jedina stvar koja nekada zna naljutiti organizatora je to što modeli u vrijeme kad bi trebale biti u backstage-u odu u obližnji kafić na kavu, dok se njihove kolegice šminkaju. Tada znaju svanuti ovakvi natpisi. I ne samo kasnije. Modni kreatori dolaze 3 sata prije početka revije. I tada manekenke probaju odjeću koju će nositi na pisti. Ono što manekenke najčešće muči su cipele, koje su vječno premale ili prevelike. Svaka se manekenka bori da dobije svoj točan broj. Što je najčešće nemoguće. Zato se najčešće zna dogoditi slučajno izuvanje, ružan hod ili ne daj Bože pad. Sve te pripreme traju točno do početka revije i ponekad ni 6 sati nije dovoljno da se počne na vrijeme. Nervoza se javlja tek netom prije izlaska na pistu. Backstage menadžer pušta manekenke na modnu pistu. Opskrbljen je televizorom koja prati događanje na sceni, ima mikrofon i u kontaktu je s režijom. To je osoba na kojoj stoji cijela odgovornost onog što se događa iza kulise. Nakon završetka revije osjeća se olakšanje i sreća. Kako manekenkama, tako i modnim kreatorima. Tada i obveze prestaju do sljedećeg dana kada sve kreće ispočetka. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku, za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svojeg liječnika ili ljekarnika. Pronađite nas na našoj Facebook stranici facebook.com/zoomvox.tv.